o stanju u policiji i pravosuđu, ali i aktualnim političkim temama i dinamikama na hrvatskom političkom nebu razgovarat ćemo s bivšim ministrom unutarnjih poslova, gospodinom Vlahom Orepićem. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Najava je da se spajaju specijalna i interventna policija, prema kojem bi interventna jedinica, dakle, trebala biti izdvojena iz uprave policije, spojena sa specijalnim snagama, te će kao zasebna ustrojstvena jedinica biti pod ravnateljstvom policije. Što to znači za obične građane? Možete li to malo bolje pojasniti? I zašto se to događa baš u ovom trenutku kada je specijalna policija, odnosno ovaj jedan njezin posebno član koji je povezan s ovim pokušajem iznude novca od zaprešićkog poduzetnika u fokusu javnosti? Ima li to neku poveznicu? To je toliko ograničena intervencija u ustroj policije da daje osnovu da pomislimo da se tu radi o nekakvom uplitanju pojedinačnih, grupnih, pa čak i možda političkih interesa. Policija je u ovom trenutku ima disfunkcionalan ustroj u odnosu na probleme s kojima se susrećemo. Ja kad sam se bavio s tim problemom, odmah smo došli do zaključka, ne ja, nego stručni ljudi iz policije upravo tu, da treba generalno kompletan sustav ministarstva unutarnjih poslova, koji uključuje sve, funkcionalno reorganizirati da bi davalo odgovore na izazove kojima se susrećemo. Ovakve pojedinačne intervencije, šta to znači? Evo recimo, mi u policiji imamo 4 uprave. Evo, imamo upravu policije, upravu krim policije, upravu za posebne poslove sigurnosti, imamo upravu za granicu i dobro, policijsku akademiju. Šta to znači? Da li ćemo još jednu upravu dati? Znači da ih bude 5. Ako ćemo izdvojiti, staviti u posebnu upravu ili će ići direktno pod glavnog ravnatelja? Ukoliko ide direktno pod glavnog ravnatelja, to daje nekakvu nepotrebnu autonomnost u djelovanju interventnoj ili specijalnoj policiji. Ne znam što dobivam, što je cilj, vidjet ćemo. Ukoliko to znači nekakvu racionalizaciju, to pozdravljam, pogotovo racionalizaciju nekakvih zapovjednih i upravnih mjesta. Međutim, tvrdim da treba ići u funkcionalnu organizaciju kompletnog sustava. A kako biste vi reorganizirali sustav? Pa mi smo išli sistemom, evo, znači, šta je osnovni problem? Ja sam to tada, kad sam bio ministar, simbolično rekao. Imamo veliku glavu i tanke noge. Znači, imate nevjerovatan broj ljudi, policajaca, koji su izvan svog osnovnog posla. I ona reorganizacija što smo mi predviđali, ona je podrazumijevala, pazite, 1240 djelatnika policije istisnuti iz ureda i odvesti u core business. To je značilo ukinut 80 ustrojbenih struktura. To je značilo, meni se čini da 400, ukinuti 400 nekakvih vodećih zapovjednih mjesta. Ajmo to ovako prevesti. Je previše ljudi na nekakvim upravljačkim pozicijama, evo, uredima, premalo ljudi na terenu. Previše smo u kancelariji, premalo na terenu. Teren je sve zahtjevniji, ljudi je sve manje. I ja razumijem ovaj potez, idu nekako možda dobiti kojeg čovjeka više. Ali ovo ne vodi nikčemu. Znači, a zašto to tako? Ne žele biti na terenu, žele biti u uredima, nagrađuju se mjestima u uredima. Kako to funkcionira? Definitivno. Ovo i ova intervencija u ustroj i cijelo djelo, odnosno ova inercija, odnosno najveći grijeh u Hrvata je nedjelovanje. Znači ovo nedjelovanje, ova politička, ja bih ga čak nazvao malo grublje, politički kukavičluk da se uđe u rješenje tog problema, da se policija organizira prema izazovima s kojima se susrećemo, je toliko velika da će nas koštati. Šta se to govorio i točno prije 4 godine kad sam kretao u preustroj ovaj koji smo htjeli, da smo onda uspjeli to napraviti, odnosno da smo realizirali, mi bi u ovom trenutku imali, pazite, minimalno 1300 ljudi više na terenu. Imate, evo recimo u Zagrebu, možda nemate u ovom trenutku 12 ljudi na cesti. Razumijete me? Policajci rade u sve težim uvjetima, sa sve slabijom opremom. Ali koji policajci, ovi na cesti? Da, mislim, ovi da, u uredima su... Pa imate gospodu koja imaju službena vozila na 24 sata i koji ne znaju što znači kupiti vozilo, oprati vozilo, popraviti vozilo i tako dalje. Znači, moramo... Policija se mora dovesti u stanje. Dobro, da daje... Možda je trebalo redefinirati opis posla. Sigurnost i povjerenje, kaže naša policija. Je li to ono što građani doista dobijaju na kraju krajeva za svoj novac? Policija ima iznimno kvalitetne ljude u svom sustavu. I to molim, to je vrlo bitna poruka za javnost. Ti iznimno kvalitetni ljudi nalaze se u sredini sustava. Ja sam to vječito ponavljao. Oni su došli, odmakli su se od nas zbog svojih sposobnosti, ali ne uspijevaju prodrijeti do vrha zbog politike.
politika ima prevelik utjecaj na rad policije. Ja ne želim pojedinačno nikoga spominjati ili optuživati i tako dalje, ali ne može biti na čelu, recimo, specijalne policije bilo koje razine čovjek koji je, recimo, uzeo vozilo i išao na svadbu sa službenim vozilom na svadbu svog djeteta. To je nevjerovatno. Mi imamo situaciju da čovjek koji je prebrzo vozio, nedavni slučaj gospodina Ćelića, koji se vjerojatno, koliko imam informaciju, uključio čak u rad ovog povjerenstva za reorganizaciju policije. Svaćate me, znači, ti interni odnosi, sustav vrijednosti, narušavaju kompletno sve odnose. Šta će policajac koji se nalazi na dnu te neke hijerarhijske strukture, kako će se on ponašati kad vidi svoje nadređene na to? Znači, kad ne važe ista pravila za vrh i za dno. Policajci i neke druge službe bi trebali biti primjeri poštivanja zakona par excellence. Ne možete, recimo, evo ovaj slučaj u Splitu. Morala je uslijediti žurna intervencija da ljudima pokaže da bar imaju volju riješiti problem. Razumijete me? Znači... Da, ali rekao je, recimo, ministar i kasnije neki drugi visoko pozicionirani političari, ne znam, na primjer, sjećam se gospodina Jandrokovića, da je policija u Splitu odradila dobar posao. Oni su pronašli počinitelja. Pazite, međutim, grad je to također u kojem se bilježe informacije dileri poznati policiji, ovi poznati policiji. Dakle, točno. Zahtjeva malo širu raspravu. Ali tu se mora naglasiti, u ovom slučaju ću stati na stranu policije samo zbog jedne stvari. Znači, ja ne napadam policiju, samo pokušavam voditi jedan razgovor. Ne, nije stvar napadanja, ali malo, ajmo reći olako, tako postaviti stvari. Dobro. Znači, loša penalna politika je u srži svakog problema, ovoga problema. Znači, ukoliko vi imate, imamo evo na konkretnom primjeru, 800 grama heroina, čovjek zateče, dobije godinicu dana zatvora plus godinu uvjetnog. Kakva je to poruka? Taj čovjek je za nepunih 7-8 mjeseci ponovno na ulici. Znači, jednostavno, on je nagrađen. On je nagrađen. To je ogromni novac. Jedan gram na tržištu se kreće od 500 do 800 kuna. Razumijete? Znači, on je to, bavi se s tim biznisom i otišao je par mjeseci u zatvor. Nevjerovatno. Sve što je vezano uz narkotike, pogotovo jake droge, je vezano za organizirani kriminal. Dobra, gdje cvjetaju droga i organizirani kriminal? Je li to moguće napraviti bez određene, možda ovo nije prava riječ, ali podrške dijelova u sustavu? Razumijete što vas pitam? Definitivno, definitivno. Mislim, inače ne bi bilo moguće. Pa upravo to želim reći. I to je, znači, tema kojom bi se vrlo je bitno što i politika trebamo ljudima i ostali reći, trebali. Organizirani kriminal je plansko činjenje kaznenih dijela. Sa ciljem ostvarivanje značajne dobiti, sa ciljem dobivanja značajne moći. To je nemoguće napraviti bez osnovca na korupciju u pravosudni sustav i policijski sustav. I kad vidite, kad se dogodi nekakav problem, ukoliko nema sankcije za odgovorne iz sustava, to vam je potvrda da tu djeluje korupcija. Definitivno. Znači, ukoliko netko ko je odgovoran u određenom prostoru za određenu djelatnost nije sankcioniran, a dogodi se nekakav veći problem, recimo kao što su ova tri ubojstva i slično, definitivno tu se radi o korupciji na nekoj razini. I radi se o političkoj potpori na određenoj razini. Znači, to je nešto što čemu mi trebamo pogledati u lice i suprotstaviti se tome. Doslovno, ja sam nastojao postići okolnosti u kojima će politika biti samo štit struci na način da se pusti policiju da radi. Se ne miješa politika. I kako je to izgledalo u praksi? Mi smo krenuli dobro, čak i na užem kabinetu i prihvaćen, užem kabinetu vlade je prihvaćena ta reorganizacija, onda je došlo do političkih sukoba, Mosta i... Jeste imali otpore u samoj policiji? Da, iznimno značajne otpore. Međutim, taj preustroj, odnosno tu reorganizaciju je napravilo radno tijelo 30-ak ljudi. To su napravili ljudi nakon uvida u 4 policijske uprave. Jer šta je tu bitno primijetiti? Da policajac u Dubrovniku, odnosno potrebe policijskog djelovanja u Dubrovačko-neretvanskoj županiji i nekako u Slavonskoj županiji su sasvim drugačiji. Izazovi su drugi. Ili u gradu Zagrebu. Jel? Tako da mi smo nastojali i uspjeli smo u tome prilagoditi organizaciju policije prema
izazovima s kojima se ta policija susreće na konkretnom terenu. I to je suština. To je zato i nazvana funkcionalna reorganizacija, jer nije bio cilj uštedjeti novac, jer ne možete uštedjeti onako ga nedostaje, ali bar možete na osnovu raspoloživih ljudskih resursa napraviti puno veći i bolji posao. Ponavljam, imamo stručni kadar, njih samo treba organizirati i pustiti da rade. Znate u čemu je problem? Problem je što se uzimaju statistike želeći se pokazati da je Hrvatska sigurna zemlja. I po statistikama doista jest. I grad Split je statistički siguran grad. Ono što je problem je ovo što sam vas i pitala je da nema komunikacije trenutačne vladajuće koalicije. Upravo oko toga da ukoliko postoji kriminal, droga, ukoliko je to ušlo u pore društva, i sad ću vas pitati par političkih pitanja, je ovo što vi govorite da očito postoje i određene strukture u policiji i pravosuđu koje su toga svjesne. Jel da je neka nulta tolerancija, onda bi to izgledalo malo drugačije. Znači, mi imamo porast potrošnje. Ili da nema korupcije. Uživanja kokaina, recimo, u Zagrebu. Mi moramo interventno djelovati odmah. Sa svih aspekata društva, posebno represivno i obavještajno. I nema to vam isto kao da imamo epidemiju neke bolesti. I onda se svi društveni resursi stavljaju da se taj problem riješi. Tako i ovdje. Mi moramo žurno reagirati. Tvrdnje da je to zato što je povećana proizvodnja kokaina, odnosno droga, i da policija jednostavno ne stiže i da to pravda povećanim brojem akcija i otkrivenih slučajeva od strane policije, to je smiješno. Razumijete me, to je jednostavno smiješno. Znači, policija u ovom trenutku ne stiže ili ne može dati odgovor na ono što je ispred njih izazov. Trebamo vidjeti u čemu je problem i reagirati. Ne bojim se, nego sam siguran, male slučajeve rješava pravosuđe, velike slučajeve rješava politika. I to je problem. Razumijem. Ajmo sad malo o politici. Bili ste ministar unutarnjih poslova. U jednom trenutku događa se taj doista tragičan masakar u Splitu. Gradonačelnik obavještava građane da je počinitelj uhićen. To ne radi policija. Dobro. Nakon toga na tiskovnoj konferenciji ministra unutarnjih poslova, koja se događa u ponedjeljak, a trostruka ubojstva su se dogodila u subotu, prolazi dakle dan i pol, pitaju kako je moguće da je to gradonačelnik grada znao da je on obavijestio ljude umjesto policije. On na to odgovara: ne znam. To je svakome očito da je politika do te mjere involvirana u sustav da jednostavno se više ne kriju. Više se ne kriju, a mene žalosti ta razina čak i bahatosti koja nema odgovornost prema javnosti da bar da nekako suvislo objašnjenje da se ne trudi, nego jednostavno takav odgovor ne znam. Znači, trebamo jednostavno odmaknuti se od tog načina djelovanja. Trebamo osvijestiti prvo sebi, znači politika treba osvijestiti prvo sebi ulogu svoju, probleme s kojima se susrećemo, jer evo, uvjeravam vas, nastavim ovako, policija neće moći dati odgovore na puno manje slučajeve vrlo brzo, ne zato što je nesposobna, što ima nesposobne ljude, nego samo zato što je pogrešno organizirana i zato što politika ima prevelik utjecaj na nju. A najviše u kadroviranju. To je nevjerovatno. Nevjerovatno. Tako da imamo preglomaznu organizaciju, puno ljudi u uredima, a malo na terenu. A kako gledate na ove društvene mreže? Pokrenule su se kasnije grupe Pravda za Filipa. U četvrtak je mimohod u gradu Splitu, ako bude kao što se najavljuje. Kažu organizatori da nije to klasično traženje Pravde za Filipa, već izražavanje vlastitih frustracija nagomilanim problemima u Splitu, a povezanima sa pravosuđem, policijom, nečinjenjem, osjećaja da nisu sigurni, da je droga na ulicama, da nitko, kažem šta kažu, da nitko ništa ne radi itd. Ovdje su, u ovom trenutku, su svi gubitnici. I policija, i država, i Filip, i sve ono što se događa. Mi kao društvo smo gubitnici. Samo zbog, ponavljam, činjenice što ne puštamo te sustave da rade svoj posao. Taj nesretni dečko, pazite, čujem, često ga se sad pokušava staviti čak u organizirani kriminal. Ponovit ću, organizirani kriminal je planirano činjenje kaznenih djela, da bi ostvarila se značajna dobit, da bi se ostvarila značajna moć. Znači, taj dečko
nije napravio ništa od toga, niti je ostvario moć, niti je ostvario neku materijalnu dobit. Znači, on je riješio nekakav svoj problem. To se ne može i ne smije pravdati. To se treba sankcionirati, ali to se treba ispričavati. Mi trebamo doći do te faze, znači, ukoliko je on bio ucjenjivan, da je on trebao osjećati potrebu prenijeti tu informaciju policiji i očekivati reakciju od policije. Znači, država je trebala njega zaštititi. Mi imamo u ovom trenutku situaciju da je politika doslovno onesposobila sama sebe. Država je onesposobila sama sebe da se štiti. Ne politika, nego državu. Znači, politika je oduzela i sposobnost i potrebu i moć državi da se brani. Da brani narod. I to su činjenice. Imamo tu penalnu politiku koja je zanemariva. Nemamo pojedinačnih intervencija. Ako se, recimo, na Zrće, treba, ako se uhvati diler, te sankcije moraju biti toliko drastične da se nikome ne pada na pamet da se s tim bavi. Razumijete mi? Recimo, isti problem je kod šverca s ljudima. Imamo smiješne kazne po tom pitanju. Trebamo doslovno dići te kazne do maksimuma, da jednostavno to toliko bude, da jednostavno demotivira takve aktivnosti. Jel, da Hrvatska bude po tom pitanju specifična zemlja u odnosu na svoju okolinu. Idemo na politiku. Mnogi, a vezano za ovo, recimo, mnoge konzervativne stranke, ovako desnije orijentirane u svijetu, upravo poentiraju na kriminalu i zahtijevaju za kriminal izrazito teške kazne, primjerice u Sjedinjenim Državama, nekako demokrati su malo blaži u tom smislu. Što mislite, zašto politika u Hrvatskoj ne poentira toliko na tome i ne traži, ovo što vi govorite, puno veće kazne za određena kaznena djela? Zato što ima ustaljene priče koje u ovom trenutku, ajmo to tako reći, pale, a to su naše vječne priče o partizanima, ustašama, vjernicima, nevjernicima, malim Hrvatima, velikim Hrvatima itd. Imate tu, ja volim brojeve i volim brojevi da kažu gdje se nalazimo, što se nalazimo. Ukoliko itko ozbiljnije se bavi politikom, prati istraživanja znanosti po tom pitanju, imate jednu specifičnu situaciju koja je svojstvena za Hrvatsku. I lijeve i desne opcije su u stvari neoliberalne. Znači, njihov gospodarski pogled na gospodarstvo je neoliberalan. Gdje se one razlikuju? Razlikuju se u ovom ideološkom spektru. I tu se između sebe optužuju i ostvaruju dobit. U ovom našem slučaju desne opcije optužuju lijeve za nedostatak hrvatstva i domoljublja, a ovi ove zbog nekakvog konzervatizma, revizionizma itd. Tako da, u stvari, ako ćemo biti realni, niti jedni, niti drugi se ne bave realnim životnim problemom koji je zajednički za sve nas. Tako da, mi u stvari i nemamo neke velike razlike između ove dvije velike opcije. Naglašavam zbog tog ideološkog razloga. Šta je ovdje opasno? Opasno. Ne znam tko, negdje sam čuo odličan, fantastičan izraz, susrećemo se sa jednim autorasizmom. Jel? Znači, političke elite daju sebi za pravo da kažu narod je neradnik, Bože mi oprosti, glup, ovakvi je narod nikakav, i oni daju, na taj način pravdaju i odnosno sebe dovode u poziciju da su oni mjerodavni i davati, odnosno donositi odluke u ime naroda. Do te faze smo mi došli da jedan značajni dio političke elite sebe svrstava na tu razinu. Znači, možemo slobodno saživiti taj termin autorasizam. To je nedopustivo. Narod ima svoju inteligenciju, narod ima svoje potrebe. Politika ima ulogu da rješava potrebe naroda, a ne obrnuto. Mi smo došli na rubnu granicu gdje se to izokrenulo. Taj treći put, vidite li ga vi? Je li nema moguć? Treći put, pazite. Taj put? Da. Hrvatska nema ni lijevo ni desno. To su nekakve povijesne postavke koje imaju nekakvu svoju logiku i koje, najmo reći, koje u Hrvatskoj se koristi za nekakvu političku identifikaciju. Gdje si? Jel? Ali osnovno je ovo što sam malo prije rekao. Politika mora davati rješenja. Znači, vama, recimo, vozite brod, imate prodor vode u prodor mora u brod i vi piturate dimnjak. Ne, prvo ćete riješiti taj problem. Znači,
realna opcija koja se može okupiti oko stvarnih problema, a ne na ideološkoj osnovi, je potrebna Republici Hrvatskoj. Međutim, mislim, bojim se da u ovom trenutku ta politička opcija na taj način koja će deklarirati se i postaviti se samo na taj način, nema šansu. A zašto nema šansu? Pa jednostavno... Vi ste pokušali sad i na predsjedničkim izborima, pa ste vidjeli da nećete uspjeti. Zar ne? Da, ali cilj je bio poslati poruku i mi moramo biti uporni u ponavljanju te poruke. Je li to pitanje infrastrukture, i to je novca, i političkog mentaliteta, stranaka, i političkog sazrijevanja društva. Mi imamo totalnu deformaciju demokracije, razumijete me. Demokracija je, uzmi svu moć sebi. Mi nemamo izbore, mi imamo kupljene pozicije. Vi možete točno proračunati koliko vam novaca treba da budete predsjednik Hrvatske, odnosno da budete predsjednik vlade. Ozbiljno. Uložena sredstva, malo karikiram, da budem svačan. Dobro, znači, evo pitat ću vas nešto, je li vas iznenadila pobjeda Zorana Milanovića? Obradovala me ne zbog političkog sastavanja lijevo i desno, dobro, nego zbog jedne poruke generalne da se može pobijediti ovaj i ovakav HDZ koji se poistovjetio sa državom. Znači, ja ne volim generalizirati, zato kažem ovaj i ovakav. Jel? Znači, on se potpuno poistovjetio sa državom i sad imamo i nekoliko nas kandidata koji smo ušli u tu trku svjesni da ne možemo dobiti to baš zbog ove cijene koštanja bavljenja politikom. Usudili smo se upravo, koliko sam prepoznao i ostalima, da damo tu poruku. A osnovna poruka može se, znači može se mijenjati sustav. Ja očekujem da će parlamentarni izbori tu poruku može se proširiti i da ćemo se pomalo početi približavati toj situaciji da politika rješava probleme. Ali će se morati probuditi, ko što vjerujem da se probudi jedan dio i ovim iz predsjedničkih izborima, ovaj dio koji abstinira, koji smatra koji ne izlazi na izbore, koji misli ne zna da, koga bi da ga boli briga. To su ljudi koji žive u nekakvim svojim životnim komodima, kojima je svejedno će li biti ova ili ona. Međutim, a možda nije to točno. Možda su to ljudi koji ne prepoznaju naprosto nikoga kome bi dali glas. Da. Slojeviti su razlozi, da, motivacije i tako dalje. Međutim, iznimno je bitno da većina tih ljudi, odnosno da mi stvorimo tu jednu političku kulturu, odnosno način življenja, gdje ćemo davati priliku najsposobnijima. I mi moramo biti tolerantno društvo. Pa ne možete vi, pazite, mi imamo danas toliko isključivost da to jednostavno nije normalno, razumijete me. Ako je, šta ja znam, neću spominjati imena, ali ako je branitelj bio 5 godina u ratu, borio se, a u SDP-u, ne do Bog, nema veze, on sa domoljubljem. Ovaj vamo nije bio uopće u ratu, dobije stan u Zagrebu, zna se tko je, zna se šta je, znači lažirao ratni put, dobio čin bez ikakve osnove, dobio dvosoban stan ili trosoban u Zagrebu, niko ništa. Samo zato što je drugo to se zove monopolizacija domoljublja. Ne, imate jednu stvar u Hrvatskoj koja se dogodila, to je paralelizam vlasti. Stvarna vlast je izvan institucija države. To je činjenica. I moja politika koja se zasnivala upravo na tome je ta legalnost. Znači, trebalo se dogoditi, mi trebamo stvarnu vlast u institucijama Republike Hrvatske. To sad nije slučaj. Sabor služi za verifikaciju odluka koje se negdje drugo donijele. Vlada je koncipirana značajnim ulogom, odnosno utjecajem kapitala i tako dalje, da ne filozofiramo. Približavaju se i ti parlamentarni izbori. Vidite li vi bilo kakvu opciju koja će biti dovoljno, koja će imati dovoljno uspjeha da bi mogla poremetiti račune jednima ili drugima? Šta je ovdje bitno? Jer sve se svodi na matematiku. HDZ je iznimno bitna stranka za Hrvatsku, bez obzira što je ujedno i najveći problem u Republici za Hrvatsku trenutno. Tu vidimo da ova Plenkovićeva maksima da će prvo promijeniti HDZ pa onda mijenjati Hrvatsku je sve više očitija i ostavlja sve manje prostora za desničarenje bilo kome u strukturi tog HDZ-a, pa čak i ova Stierova paradigma koja je bila zasnovana na rečenici da je vrlo bitno uključiti marginalizirane, isključene u životni sustav, odnosno u promjenu odnosa, političkih odnosa u Republici Hrvatskoj, da je
doživjela na neki način, kleknula je na koljena skupa sa revizionizmom koji je pokrenula. Povijesni revizionizmom koji je pokrenula. Tako da, znači, vrlo je bitno ishod u kojem će smjeru HDZ ići. Morat ćemo privesti razgovor kraju, ali mislim da će biti i drugih prilika za političke analize. Vama hvala na današnjem gostovanju.